Evo, draga braćo i sestre, nastavljamo svoj hod prema velikom tjednu, prema tajstvu Kristove, muke, smrti i uskrsnuća. Nalazimo se u korizmenoj nedjelji, trećoj po redu, u kojoj nam liturgija riječi donosi čitanja, da upravo ako smo čuli, je povezano prvo čitanje i evanđelje. U prvom čitanju Mojsije daje piti vodu svomu narodu. Narod mrmlja, jer u pustinji žeđa i gladuje, sumnja u silna Božja djela. Bog je nedavno izveo iz zemlje egipatske iz ropstva, a oni su se tako brzo pobunili i počeli mrmljati zbog žeđi, gladi i drugih stvari. I Mojsije kao sluga Boži sluškuje gospodinov glas i govori: evo, uzmi štap, udari po ovoj pećini i poteći će voda. Tako da narod će imati vode, ali opet će narod i kasnije mrmljati, jer to je uvijek u ljudskoj prirodi, mrmljati, ne biti zahvalan s onim što imaš, nego uvijek tražiti nešto drugo što nemaš i mrmljati na Boga i zaboraviti svoja divna djela koja ti je prije učinio. Mojsije daje vodu od koje se opet žeđa, jeli, ovu fizičku vodu, a Isus, kao što nam govori o današnje evanđelje, donosi živu vodu koja gasi našu žeđ za vječnim životom, koja gasi našu žeđ koja je nastala zbog grijeha u našim srcima, zbog grešne naravi ljudske, zbog grijeha koja nas često puta, zbog te žeđi za ljubavlju koja nas često puta vodi u grijeh, jer tražimo ljubav na krive načine, u navezanosti, u sebičnosti, u hedonizmu i slično, a ne tražimo ljubav od živoga Boga koji jedini daje tu živu vodu. I neće nas spasiti jedan drugi čovjek. Ljudi su često puta navezani, isključivo smisao svog života vide u nekoj karijeri, u poslu, u svojoj djeci, u prijateljima, u hajduku, u dinamu, u bilo čemu, u nekoj ideologiji. Ne, nećete spasiti ni dinamo, ni hajduk, ni jedna ideologija ovoga svijeta, ni jedan političar, ni jedan pjevač, ni jedna zvijezda, ni jedan novac, ni jedna kuća, vila, ni ništa. To sve može biti dobro, ali kada? Samo onda kada prvo piješ sa izvora žive vode od Isusa Krista i kad On dotakne tvoje srce i kad tu žeđ za vječnim životom i žeđ nastalu zbog grijeha, kada On utaži svojom božanskom ljubavlju. Kad te pronikne, kao što je proniknuo ovu Samarijanku svojim božanskim pogledom, ona mu je otvorila svoje srce i prepoznala da je On proniče, da vidi njezine grijehe, ali da je ne zamjera, da je ljubi. I govori joj: peci muževa imala. Ne možemo Bogu ništa sakriti. Proniče nas potpuno. Zato dajmo mu svaki taj svoj grijeh koji On proniče, ne da bi nas osudio, nego da bi nas spasio. I da bi nas onda osposobio da ovo sve ostalo u ovom svijetu što imamo, imamo na ispravan način. Ne da se tomu klanjamo, nego da nam to služi na dobrobit. Ne da druge ljude iscrpljujemo za svoju sebičnost, nego da im se darujemo. Dobru ljepotu koju Bog nama darovao, da to darujemo drugim ljudima, bez da ih sebično hoćemo iskoristiti. I bez da mislimo da će nas taj neko spasiti i odgovoriti na naš smisao. Evo, dopustimo to, poput Samarijanke, priznajmo: Isuse, ti me proničeš, ti sve vidiš, ti sve znaš, ti jesi Gospodin. Evo, zanimljivo je da ta Samarijanka, jeli žena, ona je za Židove bila na neki način poganka. Oni, evo, kao što nam kaže evanđelje, Židovi se nisu družili sa Samarijancima. Ljubav Božja je toliko velika da nas zbunjuje. Ne možemo je nikako obuhvatiti. Mi silom hoćemo staviti Boga u svoje kalupe i ograničiti njegovo djelovanje. I ovdje apostoli ne očekuju da bi Isus razgovarao sa Samarijankom. Jer Isus je Židov, Samarijanci su Židove kao pogani i Isus nema s njom šta tražiti. I sada ga vide da On s njom razgovara i to ispunjuje. Evo tako, Bog može zahvatiti u bilo čiji život, u
čovjeka kojemu mi zatvorimo vrata spasenja, osudimo ga kao velikog grešnika, još vićemo svi raspni ga, zaslužio je tako nešto, a Bog baš tog čovjeka može ozdraviti, preobraziti, učiniti svecem. Pitam se što je bilo sa svetim Franjom, što se sve pričalo o njemu. Kada je lumpovao i trošio očevo imanje po Asizu i bio glavni frajer, na takav način, kad se opijao i evo, živio u smislu hedonizma, kao je to bio jedini smisao života, samo hedonizam, zabave, pijančevanja, bludičevanja, šta su pričali o njemu po selu, po gradu, po Asizu u Italiji, što su pričali, baš se pitam. I sad zamislite, taj isti Franjo, kada življava Isusovu ljubav, preobražava se njegovo srce, susreće živoga Boga, živu vodu i svima svjedoči u toj ljubavi. Koja li lekcija za sve one koji su ga prije možda osudili i zatvorili možda vrata da Bog zahvati u njegov život. Mi ne znamo koga će Bog zahvatiti. Na nama je da molimo za svakoga i prvo da sami dopustimo da nas Bog oslobodi od svih naših lažnih idola i da se klanjamo u istinu njemu, u duhu i istinu. I da onda molimo za sve ostale ljude i da drugi mogu vidjeti po nama da je Bog nas promijenio, da je Bog nas oslobodio i da ih možemo na to potaknuti. Bez da ih prisiljavamo, ali da ih možemo u istinu potaknuti i reći ima nade i za tebe. Ne možeš ti biti grešan koliko Bog može oprostiti. To trebamo svakom čovjeku poručiti, ali u istinu, jer nema granica. Najveći grešnik se može obratiti. A mi ukoliko smo i doživjeli ljubav Božju, mi to želimo svakom. Želimo za svoje neprijatelje da se obrate, da i oni prestanu činiti zlo, da se oni oslobode od njih ideologija možda u koje vjeruju, neka dođu živome Bogu, neka se poklane. Također ova rečenica klanjanja duhu, klanjanja Bogu u duhu istini, prikazuje ovu prisutnost crkve koja je danas prisutna i bit će do kraja vremena. Se možemo klanjati Bogu ne samo u Jeruzalemu, nego i ovdje u Splitu, u Zagrebu, u Americi, do nakraj svijeta, gdje god je došla Kristova riječ koju su apostoli prodjeli svijetom i koja se širi do dana današnjega i koja će se širiti do kraja vremena. I tu riječ niko neće moći zaustaviti. I Bog je uistinu s nama u sve dane do svršetka svijeta i darovao nam se na poseban način u Euharistiji. I to ovdje je Euharistija, je taj najdublji izvor, se pričešćujemo tijelom i krvlju Isusa Krista, vodom koja struji u život vječni. Tu nam se Krist daruje, on je ta voda vječna koja taži našu žeć. Sveta ispovijed i Euharistija, kada blagujemo, Bog na tajstven način prebiva u Euharistiji i po njoj nam se daruje i postaje jedno s nama, prožima nas preko svete pričasti na najdublji način koji možemo zamisliti. Ali to ne znači da Bog nije prisutan izvan crkve, ali ipak je drugačija dimenzija prisutnosti i intimnosti susreta s njime. Pričast je vrhunac, ali se možemo klanjati Bogu u duhu istini i u svojoj sobi i na radnom mjestu i kad šetamo Marijanom, ne znam ti nija gdje, ovdje i Rivom, možemo biti u Božjoj prisutnosti, pokloniti se njemu i ne klanjati se nikakvim drugim idolima i nikakvim drugim ideologijama, nego Bogu u svemu, pa i po cijenu progona i vlastitog života. Pa evo, pomolimo se i dopustimo Gospodinu da nas uistinu oslobodi od svih naših idola, kako bismo mu se mogli pokloniti još više u duhu istini i poput Samarijanke reći ti jesi Gospodin, i zahvaliti mu na svemu što je do sada učinio u našim životima i predati mu one dane koji su pred nama, zahvaliti i na tom unaprijed. Evo tako neka bude. Amen.